U nogometnom klubu Dinamo već par sezona egzistira i to vrlo uspješno individualni rad s igračima. Voditelj i koordinator projekta individualnog rada je profesor Zdenko Kobešak. Projekt je počeo sa radom prije 2 godine dolaskom u školu direktora Romea Jozaka, te je ove godine priključenjem Marka Mlinarića, Ivice Senzena, Zidana Cvjetkovića te Igora Cvitanovića, koji je i prošle godine bio uključen u rad sa Zdenkom Kobešćakom, projekt maksimalno aktualiziran. Projekt je inače zamišljen tako da se individualnim pristupom svakome mladom perspektivnom nogometašu pomogne u daljem razvoju. U koordinaciji sa trenerima dobnih kategorija koje su obuhvaćene individualnim radom, a to su juniori, kadeti 1, kadeti 2 i stariji pioniri, napravljen je plan i program individualnog rada. Prihvatili smo se vrlo ambiciozno ovom programu od ove godine i uključili smo nekoliko bivših vrhunskih igrača Dinama, tako da u smislu organizacije je sve odlično posloženo, a svaki od tih trenera ima svoj određeni segment rada i mislim da će to biti jedan veliki pomak u takozvanoj metodici obuke tehnike sa momcima koji su najtalentiraniji. Želio bi da to svoje znanje prenesu i na ove mlade naše momke, tako da imamo čim manje, kako oni kažu, felera, to znači da budu dečki čim više obučeni i tehnički i taktički pri ulasku u prvu momčad Dinama. Marko Mlinarić i Igor Cvitanović zaduženi su za igru u središnici i završnici napada. Pa kako ste i sami rekli, ja sam zadužen većinom za završnicu i za rad na slobodnim udarcima, premda je tu normalno i Marko Mlinarić koji će zajedno sa mnom u tom segmentu mi pomoći. Nadam se da će sve to funkcionirati kako treba. Prošle godine smo krenuli i vidjelo se napredak kod djece. Ove godine smo se i pojačali u timu, došao nam i Zvezdan Cvetković, došao nam i Marko Mlinarić. Tako da je profesor Kobešćak sigurno to dobro napravio i zamislio i nadam se da ćemo sve provesti ovo kako treba i da će djeca u ovih godinu dana, pa narednih godinu i više dana napredovati i da će se vidjeti evidentni rezultati. Prije svega radimo na elementarnoj tehnici, znači primanje, predaja, udarac, uglavnom to rade oni sa svojim trenerima, međutim ovdje su više ipak posvećeni nama i mi njima, tako da im možemo pružiti više vremena i mogućnosti, da im damo još dodatne informacije i da probu akceptirati ono što im mi govorimo i što im pokazujemo. Ivica Senzen je pak zadužen za igru po bokovima i centaršut, dok je Zvezdan Cvjetković pogađate ekspert za igru u obrani i udarce glavom. Kakvi su dečki u igri glavom i generalno u igri u obrani? Pa na odnos prvog treninga kad smo imali taj rad sa visećom loptom i igra glavom, bilo je dosta loše. Međutim, sad ovo je već nekakav 4. ili 5. trening, sad to već izgleda puno bolje. A doći ćemo do toga da će biti odlično i izvrsno. Za ovu tjednu malu školu nogometa iz kluba su se odlučili za demonstraciju, odnosno pokazni trening povratnog pasa kroz 2 vježbe sa igračima rođenim 2000. godine. Dakle, to su Limači 1 u otvorenoj školi Dinama. Glavni dio sata, povratni pas. Cilj ovog treninga je uvježbavanje, odnosno usavršavanje odigravanja povratnog pasa. Svi treninzi otvorene škole Dinamo prilagođeni su uzrasnom dobu djece s kojim se trenira. Posebno je važno naglasiti metodiku rada kao jednu od osnovnih metoda koja se primjenjuje na treninzima. Sve vježbe se metodski razvijaju kako bi usvajanje motoričkih zadataka omogućilo optimalno prihvaćanje i usvajanje motoričkih informacija. Na prikazanom treningu su 2 metodske vježbe za Limače 1. Vježba 1. 5 igrača je postavljeno u kvadratu dimenzija 10x10 metara. Zadatak je odigravanje povratnog pasa sa suigračem, te nakon toga dijagonalnog pasa na sljedećeg igrača, gdje se zadatak opet ponovno izvodi. I tako u cirkuliranom režimu u zadanom vremenu. Vježba se izvodi u desnu i lijevu stranu. Vježba 2. Ova druga vježba se metodski razvija iz prve vježbe, s time da je dodan element udarca na gol. Zadatak odigravanja povratnog pasa se sada izvodi samo na prva 3 čunja. Za kraj recimo da je Dinamo u kadetskoj juniorskoj konkurenciji u 4. kolu 1. Hrvatske nogometne lige sladao Kroaciju Sesveta u obje utakmice sa po 1-0. Strijelac za modre kadete bio je Mateo Kovačić, a za juniore Daniel Martinko. Lady love, please let the dice stay hot. Let me shoot a 7-1.